Na rubu stijene koju oplakuju valovi otvorenog mora, mještani su naišli na neobičan fosil davno izumrle vrste i o tome obavijestili znanstvenike. Ustanovili smo da se radi o vrlo vrijednom nalazu jednog organizma koji je sličio na današnje, recimo, krokodile, ali kako točno izgleda, to će tek ustanoviti paleontolozi. Međutim, ovdje je lijepo vidljiva lijeva prednja noga sa ovim ramenom kosti, a ovdje napred se vidi da je to bila peraja, znači da je to bila jedna morska životinja. Fosilni ostaci svjedoče da je kmaz zajedno s repom mogao biti dug oko 2 metra. No, je li riječ o mladuncu koji je tek trebao rasti ili je to odrasli primjerak, tek će se utvrditi. Paleontolozi su ti koji će reći točnu dataciju, kolika je ta životinja bila, čime se hranila. Mi na našoj obali, kao što znate, imamo puno tragova dinosaura, ali da baš imamo sačuvanog morskog reptila, to nemamo. Naš jadranski Nesi potječe iz doba Turona, razdoblje od prije 100 milijuna godina. Po obliku tijela za sad se može pretpostaviti da je bio mesojed i odličan brz plivač.